Srednjoškolci su opet pokazali da su puni dobrih ideja. Naime, učenici srednje škole Ivan Goran Kovačić u Kiseljaku aktivni su u svim područjima. Pa evo, pokazali su da im je i gluma dobra strana. Gledateljima su pružili sat vremena dobre zabave i smijeha. Tema današnje predstave jeste političko umjećanje, već se može zime na predstav nešto izvati čemu vodi. Uglavnom vodi se od dvije bite koje su svako sukobljene zbog toga hoće umjećanje biti u crkvi, na jednu stranu koja zalaži, te druga strana zalaži da umjećanje bude u općini. Mi smo jednostavno dobili taj scenarij, te se pripremamo 11. mjeseca, te je već prije mjesec dana bila predstava u školi. Evo, baš sam te to htjela pitati, kako ste se pripremali i koliko dugo? Pa iskreno, pripremali smo se u početku od 11. mjeseca ono malo ležernije, a već ono posljednji dan se osjećao trema, te su nas i profesor dosta izlađali sa sati, to su pravdali, imali smo i treme i pred predstavu i na predstavu, osjetili se, a mislim da će sad bolje biti. Ja vam glumim majku od čerke koja se želi udati, ja sam protiv vjenčanja. Profesorica se tu odreda na neki način, mislim, smo i mi sami, ali eto, svima ona uloga, ulogu su dobili koju su trebali, svima leži uloga baš ono. Je li teško glumiti, je li teško to sve naučiti, kako to ide, da nam ispričaš ukratko? Pa onako, mislim, nekad je teško, nekad nije, zavisi sve koliko teksta ima i koliko je dugo i sve. Uglavnom sve je solidno, dobro je. U školi je aktivna dramska sekcija i veliki broj učenika se odazvao. No najbitnije od svega je odabrati dobre glumce i da se svi pronađu u ulogama. Ma šta ja znam, što tam vrat me nestao. Šta je, imam svega? Ma ništa, tati se vidiš, mama nam je dala flašu, što malo pil na viski. I pa smo plesali. I onda se meni sve tati se zbrčkalo u glavi, ja sam s njemu rekla, Kiki, znaš, ma ja imam osjećaj da ćemo mi dobit. On se tata sam srušio onako u škoda da je grom udario. Pomalo to sve postaje tradicija jer smo i prošle godine, pred kraj školske godine, isto organizirali jednu kratku predstavu u kino dvorani Hrvatskog doma i onda smo tako već ove školske godine na početku počeli s pripremama, malo smo sad uzeli jedan ozbiljniji komad koji smo malo mi preradili. Dakle, riječ je o komediji Fadla Hadžića, koji je inače osnivač Kerem Puha, poznato kazalište u Zagrebu. I evo, kako sam već unaprijed rekla, djeca se pripremaju cijelu školsku godinu, radili smo malo i na scenografiji, na kostima, na tom scenskom pokriju, dakle sve ono evo što čini jednu dobru dramu. Pošto dramska sekcija već dijeli niz godina u srednjoj školi, uglavnom imamo dakle učenike koji dolaze, koji se interesiraju, dolaze na iščitavanje tekstova raznorazni, onda mi procijenimo, vidimo dakle ko ima taj talent za glumu, ni to ne može svatko, i tako smo onda jedan broj ograničili, imali smo kao neku mini audiciju i evo, selo je se na njih šestero i mislim da nismo pogriješili. Smijeha, zabave i dobrog druženja nikada dosta. Ovi srednjoškolci se zasigurno često trude da pokažu što sve znaju, a i ovaj put su opravdali očekivanja.